Dakle, nakon nekoliko godina i daleko drugačijim okolnostima zbog koronavirusa, na državnoj komemoraciji sudjelujete i vi kao predsjednik države. Znamo da vaša prethodnica to nije radila, ali i predstavnici naroda žrtava koji su najviše stradali u Jasenovcu. Međutim, oni su rekli da su došli kako bi na neki način pružili tu ruku pomirenja, iako su nezadovoljni kako se državna vlast odnosi prema prošlosti, prema antifašizmu, prema simbolima. Spominju i pravosuđe i upravni sud koji se jako dugo bakća sa nekakvim ujednačavanjem prakse oko pozdrava za dom spremni i tako dalje. Kakva je vaša poruka kao predsjednika države i na njihove opaske da vlast se, kaže, na ovaj način odnosi prema nekim važnim stvarima iz prošlosti? Prije svega dobar dan i teško je govoriti na ovakvom mjestu da ti je zbog nečega drago, jer samo mjesto je krajnje turobno i teško, ali reći ću da mi je drago što smo nakon puno vremena, a na neki način i prvi put s obzirom na politički kontekst i na ono što se zbivalo prethodnih godina, došli ovdje u ovom sastavu, dakle 3 predstavnika ove izvršno predstavničke državne vlasti, ne sudske, i predstavnici žrtava i antifašista. I to je dobro. I dobro je da je konačno na komemoraciji izbjegnuta govorancija. To je bila moja želja, ja sam se ovdje nagovorio i izgovorio puno toga i iza svega toga što sam ikad rekao stojim, ali dosta je. Tako da ovo je dobro. A što se tiče nekih ogranaka vlasti, ja nisam ta vlast i mislim da znam na što oni misle kad to govore. Čini mi se da je to izolirano, a da je zdravo, nije zdravo. Što se tiče sudova, na to nemamo utjecaja. Ono što su zamjerali i antifašisti i gospodin Kraus jest upravo postavljanje Kosove ploče u Jasenovcu. Ona je, znamo, preseljena u Novsku, ali to je i dalje nepromijenjeno. Da, došli su. Dakle, i osobno sam se angažirao na tome da to na ovaj jedan normalan način odradimo nije prava riječ, malo je previše tehnička. Da se pojavimo ovdje i da pošaljemo jednu poruku, kako se kaže, signal da je ovo jedno od najgroznijih mjesta Drugog svjetskog rata.